Pozdrav ljudi, dobro što novi video na mom kanalu. U današnjem klipu napravit ću malo jedan teži challenge. Će biti challenge da sa jednom rukom dignem ovaj Ligni Lucky Tag. Znači sve što ima na njemu na ovome ovdje ću staviti na ovaj i probati napraviti jedno 20 puta. Znači ova soba koju sam pokazao, ovo je bio nekad soba imala krevet, ormar, a sad je kancelarija i mini teretana. Sve što sam nalazi ovdje su sve neke trake za vježbanje. Imate ove štapove za zgibove, ovo pričustite na vrata. I to sam rekao jednom prijekom videom da može podniti 120 kg masi. Ove dvije stvari ovdje, ovo su prave za slikove, stanete jednostavno rukama ovako ukus stokom to i pravite slikove. Isto ovo ću nekad snimiti jedan cijeli trening sa ujcen, šta mi to sve radimo sa trakama, sa ovim spravom i ostalo. A sad iđem da ovo ispravo. Ako se može vidjeti, isto nije toliko težak. Sada ću ga na ovaj malo stolo. A ne moj mi se micati, ne miči se. Juno. I ovaj drugi imam sad. Opa. Sa ove dvije stvari da stavim još na ovaj da bude drugo djelako mas. Ne bi čisto se jebim se. A sad ga kao petljan, ne mogu sa jednom rukom. Ne bi čisto se jebim tiši. Stiru da pa neću moći zavidlat sam. Evo, neću moći pa. Evo, to je to sad. Sad kad neki govorili, rekli da majke me, da nasad izgleda ako 120 kilo. Sad, ne računam koliko točno ima, ono ima 2, a isto 2, 4. Ovdje 1, 5. Ovdje ova dva sitna, ovdje unutra svaki ima po pol kila, znači to je 6 kila na ovome, 6 na ovome, to je 12 i ova šipka jedna ima kilo 2, reći oko 14 kila. Mislim da mi ovo neće biti teško, ali mislim da najbitnije je da napravim 20 puta. Prime. Sad, 20 puta. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, a još dva, nije baš jednostavno. Kako se čini? 19, 20. Nije baš bilo jednostavno kako sam činio. I to radio sam ovako u smjeru čekića što je malo teži. Ali uspio sam, evo. Jedo. Evo sad ću i drugom rukom još. Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
10. 11. 12. 13. 14. 15. Još 5 komada. 16. 17. 18. 19. Još jedan. 20. Ovdje sam se malo iskrivio sad. Sve malo mi leđa boji, ali dobro, uspio sam. 20 po 20, ukupno 40. I to bilo to vodo, klikao, smrte, vidite. Naravno, uspio sam. Za kraj videa napravit ću 10 sklekova na hodniku. Ooh.